Po popisu 2002. godine u Sloveniji je živjelo blizu 50.000 muslimana. Posle toga 2012. godine ili 2011. kada je bio popis, više se ne vodi u Sloveniji religijska statistika. Mi sad pretpostavljamo koliko ljudi u Sloveniji živi. Prema našim evidencijama, članova islamske zajednice, to su uglavnom porodice u cijeloj Sloveniji, blizu 40.000 ljudi. Pretpostavljamo da njih preko 40.000 nisu članovi. Mi manji kontakt imamo sa ljudima koji dođu u prvoj, drugoj ili čak petoj ili šestoj godini kada se tek, pod navodnicima, integriraju u slovenski širi prostor. Tako da je procjena koliko je muslimana u Sloveniji teška, s obzirom da nema zvaničnih podataka, ali mi u islamskoj zajednici smatramo da otprilike 100.000 muslimana koji su stalno u Sloveniji, povremeno tu žive. Ima jedan kuranski dio ajeta u kome se kaže uđite u sveti prostor u miru. Mi hoćemo da taj naš islamski kulturni centar bude prostor povezivanja ljudi i da bude ne samo mir kojeg ćemo mi tražiti za sebe, naš osobni i duhovni mir, nego mir koji će biti širen među drugim ljudima. Mi imamo profesionalno vrlo dobre dakle, odnose, nastojimo razvijati i neke programe koji nas povezuju. Što tiče toga, ja bih usporedio recimo sa balkanskim državama, mislim da Slovenija nema tu vrstu opterećenja iz prošlosti i nema tu vrstu problema. Naravno, postoje neki ekstremistički pokreti koji pokušavaju to, ja bih rekao, odnosno destruktivno djeluju. Ramazan je uvijek prilika za duhovni rast, to je prilika za promišljanje, to je prilika da svako od nas nastoji razmisliti ili malo vidjeti šta mu je smisao njegovoga života. To je mjesec molitve, duhovnosti. Uvjeren sam da je Ramazan u našoj tradiciji tako već urastao u naš identitet, da ga mi s radošću uvijek dočekujemo i naravno to jeste prilika da pronađemo mir u sebi, a onda i mir sa svima onima koji su nam dragi, s onima s kojima dijelimo ovaj život. Mi imamo vrlo imamo korektne odnose sa Dijanetom. Dijanet je svake godine angažira, mi u stvari dogovorimo sa Dijanetom, dođe nam imam za mjesec Ramazan, ostvarujemo različite programe zajedno. Dijanet nam pomaže u realizaciji određenih kulturnih i vjerskih sadržaja za koje mi procijenimo da su važni. Imali smo, dakle, u proteklim godinama vrlo korektnu suradnju i smatramo da nam je to pomoglo da i mi razumijemo određene procese koji se događaju unutar našega, evo, dijela svijeta, ali šire.
ljudi iz Dijaneta razumiju kontekst gdje mi živimo. Nikada se prema nama nisu odnosili paternalistički, nisu nastojali da oni nas usmjeravaju kako ćemo mi raditi. Oni su nastupali prema nama kao partneri i mi smo imali priliku da pokažemo svoju kreativnost, odnosno vlastito razumijevanje islama, i to je ono što je u stvari za nas koji ovdje živimo u Sloveniji ili bilo u kojem dijelu, pogotovo u istočnoj Evropi, najvažnije. Smo mi dovoljno osposobljeni da možemo artikulirati svoje vjerske probleme i da mi vodimo procese. I u tom smislu ja naravno izražavam svoju zahvalnost i Dijanetu i ljudima, pogotovo profesoru Mehmedu Gormezu, koji u proteklim godinama imao razumijevanje prema našem djelovanju.